Začeće je početak ljudskog života. Od tada čovjek raste, razvija se, hrani se, metabolizira, osjeti, kreće se. Svaki živi organizam može se klasificirati prema vrsti. S obzirom da su roditelji fetusa pripadnici ljudske vrste i da fetus ima ljudsku DNA, može se zaključiti da se radi o pripadniku ljudske vrste, potomku dva roditelja, živom čovjeku i posebnom organizmu koji ima jedinstvenu i neponovljivu kombinaciju gena. Niti jedno živo biće ne nosi ljudsku DNA osim čovjeka. DNA koju embrij ima neposredno nakon začeća je ista DNA koju će imati 20 godina poslije. Radi se o istoj osobi. Embrij je odvojeni organizam s vlastitim organima i metabolizmom. Vrlo rano u razvoju poprima i tipični vanjski izgled čovjeka. Ne može nešto neodređeno, neživo i neorganizirano nasumično rasti kako bi nakon određene točke razvoja počelo pripadati ljudskoj vrsti. Embrij i fetus su termini koji ne stupnjuju ljudskost, nego označavaju starost prije rođenja. Titula čovjeka se ne dodjeljuje prema sposobnostima. Čovjek je uvijek čovjek. Čovjekom ne može postati nešto što nije u svom početku bilo čovjek. Naš život je kontinuitet. Ne postoji razdoblje u životu čovjeka kada ne pripada ljudskoj vrsti. Čovjek je čovjek samim time što je, ne zbog svoje dobi ili svojih sposobnosti.